Maja je voljela šapuću šumu više od svega. Svako jutro bi skakutala njezinim vijugavim stazama, slušajući vesele ptičje pjesme i mašući svojim šumskim prijateljima. Ali jednog dana nešto je bilo užasno pogrešno. Staze su bile prekrivene zgužvanim papirom, plastičnim bocama i zaboravljenim vrećicama. Ptice više nisu pjevale svoje vesele melodije, pa čak je i zečica Rosija izgledala tužno, potišteno skačući pored odbačene limenke. Majino srce je boljelo od tuge. Kako se s njezinom voljenom šumom može tako loše postupati? Odlučna da nešto promijeni, Maja je znala da to ne može sama. Morala je pozvati svoju najbolju prijateljicu u pomoć. Olivere, trebam tvoju pomoć. Šuma je u nevolji, uzviknula je Maja u telefon, glasom punim hitnosti. Oliver, uvijek odani prijatelj, odmah je pristao pomoći. Odmah se nađemo na ulazu u šumu, obećao je. Zajedno su Maja i Oliver skupili rukavice, vreće i kolica. Bili su spremni biti šumski heroji. Počeli su s čišćenjem, prateći tiho hukanje mudre stare sove iz krošnji. Hu, očisti sve, činilo se da govori. Maja je podigla odbačeni omot. Ljudi ne bi smjeli ostavljati smeće u našoj šumi, rekla je tužno. Oliver je pažljivo podigao plastičnu bocu. Nije fer prema životinjama, dodao je, a glas mu je bio pun zabrinutosti. Neumorno su radili, puneći vreću za vrećom smećem. Činilo se da šuma uzdiše s olakšanjem sa svakim komadićem koji su sakupili. Nakon nekoliko sati, vagon je bio prepun vreća smeća. Maja i Oliver su se s ponosom osvrnuli na svoj napredak. Šuma je ponovno počela svijetliti. Drveće je zadovoljno šuštalo, kao da šapuće hvala vam. Zečica Rosije veselo je skakutala oko njihovih nogu, nosio je se trzao od radosti. Ptice su se vratile, pjevajući svoje najslađe pjesme. Maja i Oliver su zračili od sreće, znajući da su napravili pravu razliku. Šuma je blistala. Naša šuma je dom svima nama, izjavila je Maja, a oči su joj sjale od novostečenog razumijevanja. Oliver je kimnuo glavom u znak slaganja. Moramo se uvijek brinuti o tome, rekao je čvrst. Obećali su da će uvijek štititi šaputavu šumu i održavati je čistom i sretnom. Od tog dana nadalje, svaki izlet u šaputavu šumu počinjao je posebnom pjesmom. Ne bacajte otpad, zaštitite prirodu, pjevali su, a njihovi su glasovi odjekivali kroz drveće. I šaputava šuma nastavila je napredovati, zahvaljujući dvojici prijatelja koji su marili. Jer čak i najmanji čin ljubaznosti može napraviti veliku razliku u svijetu. Zato, zapamtite da uvijek budete ljubazni prema prirodi, baš kao Maja i Oliver. I došli smo do kraja ove poučne priče o prijateljstvu Maje i Olivera i šumi koja šapuće.